Hvala lijepa, dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Evo, danas je održan na moju inicijativu sastanak sa hrvatskim zastupnicima u Europskom parlamentu. Riječ je o, naravno, o mojim i od kolege Stiera do jučerašnjim kolegama u instituciju u kojoj smo zajedno bili više od 2 godine. Tajming ovoga sastanka je po mom sudu vrlo dobar i vrlo koristan zato što je na početku druge polovice mandata. Kao što znate, ovaj mandat traje kolegicama i kolegama zastupnicima 5 godina do sredine 2019. godine. Činjenica da je ovo prvi susret predsjednika vlade u vladi sa zastupnicima u Europskom parlamentu, a ja sam treći premijer od kad su zastupnici izabrani, mislim da dovoljno govori sam za sebe. Ono što želim je, neovisno o tome kakva je praksa bila do sada, održavati kontinuirani dijalog sa zastupnicima u Europskom parlamentu, jer njih 11 ima važnu ulogu u zakonodavnom procesu Europske unije, a znate i sami da je veliki broj zakonskih akata ili izravno primjenjiv u hrvatskom pravnom sustavu ili ga Hrvatski sabor transponira u naš pravni sustav. Uloga Europskog parlamenta i hrvatskih zastupnika izuzetno je važna i za ukupne demokratske procese u zemlji, za kvalitetnu koordinaciju sa aktivnostima na razini vlade, na razini Europskog parlamenta i Hrvatskog sabora. Mi smo razmotrili nekoliko ključnih tema koje su u ovom trenutku na dnevnom redu europskih institucija. Prije svega budućnost Europske unije nakon odluke 15 milijuna, odnosno nešto više milijuna Britanaca na referendumu prije nekoliko mjeseci. Počelo je malteško predsjedanje, imat ćemo 60. obljetnicu rimskih ugovora, 25. ožujka u Rimu. Dakle, tema budućnosti europskog projekta je zajednička i raspravljat će se i na razini Europskog vijeća i na razini Europskog parlamenta. Pristupanje daljnje Hrvatske u šengenski prostor, aktivnosti koje se tiču naše politike prema zemljama jugoistoka Europe u svjetlu izvješća koje će se uskoro usvajati u Europskom parlamentu, niza drugih zakonskih projekata koji su važni za Republiku Hrvatsku, europski semestar, ekonomsko-financijske teme, energetske teme, poljoprivrede, javnog zdravstva. Sve su to ona pitanja o kojima naše kolegice i kolege na dnevnoj bazi zauzimaju stavove, donose odluke, glasuju sukladno svojim političkim obiteljima. Pokazali smo spremnost ove vlade i svih resora da ih detaljno informiraju o stajalištima hrvatske vlade, da sve informacije koje imamo, one su dosta detaljne i korisne, budu na raspolaganju bilo kroz stalno predstavništvo pri Europskoj uniji u Briselu, bilo kroz Ministarstvo vanjskih i europskih poslova. Želja mi je da ove sastanke, naravno, održavamo periodično kada se za to ukaže potreba, ali minimalno 2 puta godišnje. Žao mi je da 3 kolega danas zbog drugih obaveza je bilo spriječeno da budu s nama, a očekujem da ministar i potpredsjednik vlade, kolega Stier, isto tako bivši zastupnik, ovaj dijalog vodi i redovitije prigodom svojih posjeta Briselu na sastancima Vijeća za opće, odnosno vanjske poslove. U svakom slučaju, Hrvatska će imati proeuropski smjer, mi smo izrazito proeuropski orijentirana vlada od zemalja Srednje i Istočne Europe. Te stavove dijele i hrvatski zastupnici koji su izabrani 2014. i očekujem da tu sinergiju i međusobnu komunikaciju i podršku ostvarujemo na ključnim europskim dosjeima. Molio bih kolegicu Šuicu i kolegu Piculu također da kažu nekoliko riječi. Dubravka, izvolite. Hvala lijepo. Evo, ovo je prilika za zahvaliti se predsjedniku vlade u ime delegacije Europske pučke stranke u Europskom parlamentu, što smo prvi put u ove 3,5 godine imali priliku razgovarati s premijerom i s njegovim suradnicima, jer zaista je to od neprocjenjive važnosti. Mi ne želimo djelovati u Europskom parlamentu kao freelanceri, mi želimo zastupati nacionalne interese, interese koje promovira vlada Republike Hrvatske, a kao što ste čuli, to je proeuropska vlada i imamo na čelu našeg bivšeg kolegu, gospodina Plenkovića, gospodina Stiera kao ministra vanjskih poslova i to je za nas od velike važnosti. Mi predstavljamo građane Republike Hrvatske, ali istovremeno naravno predstavljamo i ono što ova vlada, koja također predstavlja građane, želi komunicirati
s građanima Republike Hrvatske. Puno je tu tema koje se otvaraju, nalazimo se u jednom delikatnom trenutku. Ja bih se usudila reći da je Europska unija malo poljuljana, ali nije ugrožena. I stoga ovaj populizam koji je na sceni želimo otkloniti. Posebno želimo otkloniti populizam koji bi se eventualno mogao dogoditi u Hrvatskoj. Mi se nadamo da je u Hrvatskoj mainstream i da takvu politiku vodi Vlada Republike Hrvatske i mi želimo u tome također bitno sudjelovati i doprinositi. Puno je drugih tema, kao što je premijer već spomenuo, Brexit koji je otvorio možda i Pandorinu kutiju, ali nadam se da ćemo mi kao jedna mala, ali važna država, jer se Hrvatska ne pozicionira kao mala, nego kao proeuropska država na ovom prostoru koja je most prema jugoistoku Europe i nadamo se da ćemo pomoći i ostalim državama članicama, bez obzira što proširenje djeluje da nije prva točka na dnevnom redu Europske unije. Mi ćemo se zalagati da imamo stabilnost u susjedstvu i kroz vanjsko-politički odbor kojemu sam nedavno postala potpredsjednica i nadam se da ćemo sve teme komunicirati i dogovarati se s vladom i s stalnim predstavništvom u Briselu kako bismo zaista pomogli da djelujemo homogeno i da bismo ostvarili daljnje ciljeve kao što je ulazak u Schengen i sve ono što je premijer već rekao. Spremna sam odgovarati na pitanja. Tonina. Lijep pozdrav svima. Svakako bi pozdravio i format našeg današnjeg sastanka predsjednika Hrvatske vlade gospodina Plenkovića sa zastupnicima u Europskom parlamentu, ali svakako treba pozdraviti sadržaj. Dakle, one teme koje smo gotovo sat vremena zajedno raspravljali, jer na početku smo 2017. godine, kao što je rečeno, druga polovica našeg mandata u Briselu teče, ali ono što je lako primijetiti da već ovoga trenutka, kamoli za 2,5 godine, Europska unija ne izgleda onako kako izgledala u momentu kada smo izabrani kao zastupnici u Europsku uniju. Već sama brojka govori dovoljno kakva je politička dinamika ovoga trenutka na prostoru članica Europske unije. Hrvatska je ušla kao 28. članica, vjerojatno će ovaj mandat dočekati kao 27. članica. Dakle, Europska unija se nalazi u ozbiljnim iskušenjima, oni su naravno i političke, ekonomske i organizacijske prirode i mislim da je današnji sastanak samo podvukao značaj jedne strukturirane, sustavne suradnje koju bi trebali ostvariti mi koji zastupamo različite političke opcije u Europskom parlamentu i izvršne vlasti koje nosi posebnu odgovornost za ono što se događa u Republici Hrvatskoj. Izazova je jako puno. Naravno, govorili smo i o nestabilnosti koju karakterizira prostor jugoistočno od Hrvatske. Riječ je o zemljama koji žele ući u Europsku uniju, međutim, ovoga trenutka doista pre takvom mogućnošću su brojne prepreke, ali jednako tako ja ovakvim prigodama želim podvući jednu činjenicu da smo mi od našeg susjedstva zemalja koje su u Europskoj uniji odvojeni bodljikavom žicom. To govori naprosto o procesima koje treba vrlo ozbiljno uzeti u obzir i ono što mi se ovoga trenutka čini je podcrtati mogućnost lošeg raspleta događaja na prostoru Bliskog istoka, odnosno Turske, koji može uzrokovati i daljne komplikacije u funkcioniranju same Europske unije. Informacije koje smo dobili od predsjednika vlade i ministra vanjskih poslova su korisne. Dogovorili smo se o načinu rada u budućnosti i ja vjerujem da samo na takav način možemo doista zajedno poraditi sinergetski na realizaciji nacionalnih ciljeva, a glavni cilj, naravno, kojeg smo stvarili 2013. godine, članstvo u Europskoj uniji, nosi sa sobom kako mogućnosti, ali svakako i hrvanje sa izazovima na koje možda moment ulaska nitko nije računao. Međutim, evo, vjerujem da smo napravili važan korak u pravom pravcu upravo danas na ovom sastanku vlade. Hvala lijepo. Hvala vam lijepa. Kolegice i kolege, imali na ovu temu nekih pitanja? Kolegice, oprostite, uzmite mikrofon, lijepo vas molim. Jeste li možda razgovarali o ovim terorističkim napadima što su se događali ovih dana u Europi i ova situacija s izbjeglicama u Porinu što je bila u Hrvatskoj? Razgovarali smo o širem kontekstu sigurnosne i vanjske politike Europske unije, među kojima je naravno terorizam, bilo da je on unutar članica Europske unije, bilo izvan naših okvira, jedna od
temeljnih prijetnji na koju moramo reagirati kvalitetnijom suradnjom svih policijskih i obavještajnih službi država članica. Međutim, detaljnijeg razgovora o toj temi danas nije bilo, a niti o ovoj drugoj temi koju ste spomenuli. Izvolite. Možda za drugu temu. Ako na ovu temu više nemamo ni jedno pitanje, izvolite, dnevno političke teme. Dakle, u 16 sati ministar Dobrović ima presicu. Je li sa Mostom usuglašen stav vezano za model otkupa INE? I kako komentirate izjavu danas dijela braniteljske populacije, kako očekuju prijenos dionica u braniteljski fond? Dakle, što se tiče stava Vlade Republike Hrvatske, ja odgovaram u ovoj ulozi za stav Vlade, koja je sastavljena od HDZ-ovih i Mostovih ministara. On je jedinstven, ministar zaštite okoliša i energetike, kolega Dobrović, danas će izvijestiti javnost malo detaljnije o stavovima njegovog ministarstva. Oni su konsolidirani model koji sam predstavio krajem prošlog tjedna. Po nama je najprimjereniji i najkorisniji model kako bismo otkupili MOL-ove dionice INE. Smatramo da je inicijalna javna ponuda za dionice HEP-a 25-1% način na koji će Hrvatska ostvariti punu kontrolu dvije ključne energetske kompanije, dakle i HEP-a i INE, i na taj način priskrbiti sredstva za otkup, a bez kreiranja novog javnog duga. Kada je riječ o hrvatskim braniteljima, ovo je Vlada koja njima dala posebnu pozornost. Vi znate da ministar Medved radi zajedno u jednom partnerskom duhu sa braniteljskim udrugama na nacrtu novog zakona o pravima hrvatskih branitelja, jedinstvenog, dakle koji bi objedinio ono što danas imamo u nizu zakonskih tekstova. A kada je riječ o zakonskom okviru za ovu inicijalnu ponudu, dakle zakon o privatizaciji HEP-a, mi ćemo tada sva pitanja koja su na dnevnom redu staviti na stol. O ovom detalju koji ste vi sada spomenuli u ovom trenutku sa našim partnerima iz Mosta nije bilo riječi. Hvala lijepa. Katarina, još neko pitanje. O INI i energetskoj sigurnosti s vama želi razgovarati predsjednik SDP-a Davor Bernardić. Uputio vam je pismo. Jeste dobili to pismo? Kako komentirate? Hoće li možda uslijediti susret s njim? Ovo je tema koja, po mom dubokom uvjerenju, a to sam i rekao u intervjuima prije nekoliko dana, zahtjeva široki politički konsenzus svih aktera. Sa kolegom Bernardićem sam se vidio nekoliko puta od kada je izabran, poslao mi je pismo, nakon što sam ja njemu također pismom čestitao na izboru, za razliku od ranije prakse koja je postojala sa strane SDP-a. Mislim da imamo puno zajedničkih tema, razgovarat ćemo i sa SDP-om i sa ostalim političkim strankama o INI i o načinu i modelu kako da otkupimo dionice MOL-a. I ne samo o toj temi, nego i nizu drugih. Hvala lijepo. Tatjana, izvoli. Dobar dan, Tatjana Krajač, Nova TV. Vaš prethodnik, gospodin Tihomir Orešković, zaposlio se, koliko smo dobili informaciju, u nizozemskoj, u farmaceutskoj industriji, no kako mu uredba i zakon omogućava, otišao je u Nizozemsku sa osiguranjem o trošku hrvatskih poreznih obveznika. Možete li to komentirati i razmišljate li možda da se promijeni ta uredba, jer ovo će sada sljedećih 6 mjeseci, ukoliko on to po zakonu zadrži i njegova obitelj, biti veliki trošak za hrvatske građane? Vi znate da ta uredba postoji već dulje vremena. Koliko je meni poznato, tu vrstu zaštite nakon prestanka mandata trenutno ima relativno uski krug osoba. Ona se odnosi na najviše dužnosnike na razdoblje do 6 mjeseci, dakle konkretno za bivšeg predsjednika Vlade do 19. travnja. Koliko je meni poznato, za članove obitelji to je do sredine siječnja. Razmotrit ćemo tu temu. Uvijek se bivši dužnosnik vlastitom odlukom može odreći te zaštite, a naravno da je onda odgovarajuće službe Ministarstva unutarnjih poslova na temelju sigurnosne procjene mogu prihvatiti. Razgovarat ćemo o toj temi, ja sam tu informaciju dobio početkom ovoga tjedna, i vidjeti što je najprimjerenije, što ne bi trebalo, po mom sudu, iz razloga koji u sigurnosnom smislu ne bi trebali biti posebno problematični, dodatno opterećivati hrvatski proračun i njegove obveznike. Još jedno pitanje, pa ćemo završiti. Boris, izvolite. Hvala, Sunčana. Predsjedniče, da li možete javnosti objasniti, kao sukreator vanjske politike, i pretpostavljam da imate informacije o razlozima posjete predsjednice u SAD, koji su ostali dosta
ajmo reći, tajnoviti nakon službenog priopćenja. Zapravo javnost ne zna zbog čega je ona išla, osim da ide u službeni posjet SAD-u. Da li nam i vi možete dati odgovor na to pitanje? Zbog čega je predsjednica išla? Ja bih prepustio uredu predsjednice da komentira te teme. Siguran sam da će tijekom boravka u Americi za Hrvatsku voditi važne i korisne razgovore.